Dobar dan, dragi moji. Mir Božji, Hristos vaskrse. Vaskrse, dragi gospodin Isus Krist, i tim činom on je pobjedio smrt. Njegova ljubav je pobjedila smrt. I ono što vam želim u ovom danu, ali i u svim danima, da uvijek u srcu imate tu poruku koju je on nama ostavio. Znači, taj zalog koji je nama ostavio, da je ljubav jača od smrti. I zato je ljubav, to je dobro Sveti Pavao rekao, ljubav je poricanje smrti. Jer ako ljubav može pobijediti smrt, onda nema mjesta strahu. Sve čega se bojimo, mi se uvijek zapravo bojimo smrti. I ako otvorimo srce i vidimo da mi možemo primiti u sebe ljubav i imati toliko ljubavi koja je jača od smrti, onda nema mjesta strahu. Onda nema mjesta strahu, onda nema mjesta osudi. Onda nema mjesta ičemu negativnom i destruktivnom, što nas u konačnici prlja. Tako da, nemojte zaboraviti i imajte na umu isto. Dragi gospodin Isus Krist je sve to uradio, učinio kao čovjek. I mislim da nam time samo je htio reći da sve to možemo i mi. U konačnici on je to i rekao. Sve što činim ja možete činiti i vi. Kada, i tu bi ja proširila, kada je u nama ta ljubav koju nam je on pokazao. Ima jako puno divnih dijela, jel, umjetničkih, na temu patnje Isusa Krista. I ono što mi je palo na pamet, recimo u divnom, jel, Jesus Christ Superstar, u onoj numeri Superstar, u jednom času njemu Juda kaže: zašto si izabrao tako daleko vrijeme i tako daleku zemlju? Jer kao u to vrijeme nije bilo, jel, masovne komunikacije, mas medija i slično. I ja se sjećam prvi put kad sam odslušala, jel, Jesus Christ Superstar, ima od toga, jel, ima tu preko 20 godina, čak i 30 možda, ali čak hoću reći. Sjećam se da sam ja pomislila: Bože, kako je to dobro rečeno, kako je to zapravo dobro pitanje, koliko bi možda to bilo, hajmo reći, marketinški gledano bolje, jel? Međutim, dragi Bog ne griješi. I recimo, ja iz ove perspektive danas, zapravo kad pogledate, mislim, sad ovo je malo ovako možda veliko proširivanje, ali vi kad pogledate stanje svijeta danas, da netko, znači da on dođe na zemlju i pokuša prenesti svoju poruku, bi li ga iko slušao? U općoj zagušenosti, jel, mas medija, informacija. Tako da, dragi Bog ne griješi. I sve je to kako treba. Ogromna je ljubav njegova. Ljubav njegova koja je pobjedila smrt. I kako je pobjedila smrt, ona je pobjedila i svaki strah. Ja vam želim da je u vašim srcima toliko ljubavi da ste iznad svakog straha. Neka vam je miran, ispunjen ljubavlju i blagoslovljen ovaj Uskrs. Mir Božji, Hristos vaskrse.